Ako si upoznao nekoga novog, koristi ime te osobe tokom razgovora. Ljudi vole čuti svoje ime. Većina ljudi obraća više pažnje na one koji ih ignorišu. Kada ljudi sjede u grupi i ismijavaju nekoga, ta osoba najčešće gleda onoga koga smatra najbližim svom srcu. Ako svi na svijetu pravilno peru ruke, može se spasiti oko 1.000.000 života godišnje. Kada nekome u potpunosti vjeruješ bez sumnje, dobiješ jedno od 2 rezultata. Osobu za cijeli život ili lekciju za cijeli život. Ako osoba sjedi nasuprot tebi, ali su joj stopala okrenuta u drugom pravcu, to znači da nije zainteresovana za razgovor. Kad muškarac mrzi sebe, to iskaljuje na ženi koja ga voli. Zrelost je kada nekoga voliš duboko, ali ga ne prisiljavaš da te voli zauzvrat. Psihologija kaže da žene u jednom trenutku života ne mare više za seks, već žele pravog muškarca koji će ih voljeti, kojem će vjerovati i koji će im biti oslonac. Kad bi znao koliko muškaraca je odbila samo da bi bila s tobom, bolje bi je tretirao. Spavanje bez jastuka pruža olakšanje kod bolova u leđima i jača kičmu. Pjevanje pjesama smanjuje umor i depresiju. Suze radosti i tuge teku naizmjenično iz desnog i lijevog oka. Ljudi lakše vjeruju lošim stvarima nego dobrim, a da bi povjerovali u dobre stvari, traže dokaze. Ljudi koji ustaju rano ujutro su energičniji od onih koji kasno ustaju. Parovi koji redovno gledaju romantične komedije pokazuju znatno poboljšanje u intimnosti. Niko nije slobodniji od pijane žene koja te voli. Kada si samac, misliš da su udate osobe sretnije, a kada si u braku, misliš da su samci sretniji. Ako te neko često pominje u razgovoru, sigurno si mu u mislima više nego što misliš. Ako ti neko kaže da si se promijenio, postoji velika šansa da si prestao raditi samo ono što su oni željeli. Ako neko puno priča ili loše govori o nekome, to znači da ga ta osoba jako pogađa. Osjećaj skriven u mislima nikada ne nestaje, samo se povremeno povuče, ali kada se vrati, donosi veću bol. Nikada ne pričaj drugima o svojim ciljevima, jer to smanjuje šanse za njihovo postizanje. Ako želiš brzo privući nečiju pažnju riječima, započni razgovor rečenicom: nisam htio ovo reći, ali... Osoba koje se sjetiš prije spavanja je ona koju voliš ili prema kojoj osjećaš ljubav. Ako stalno misliš na nekoga, to znači da i oni misle na tebe. Sposobnost da odmah odgovoriš sarkazmom na glupo pitanje znak je zdravog mozga. Uvijek izaberi ono što te plaši, jer to je ono što će ti pomoći da rasteš. Jedan trenutak ljutnje može oslabiti imuni sistem na 4 do 5 sati. Koliko je teško pronaći nekoga ko želi čuti sve što ti se dešava u glavi. Pravi muškarac ne treba zavoditi drugačiju djevojku svake noći.
Pravi muškarac zavodi istu djevojku cijeli njen život. Muškarci i žene koji slušaju sličnu muziku imaju tendenciju da budu bolji komunikatori i da imaju dugotrajnije veze. Psihologija kaže da snažno prijateljstvo ne treba svakodnevni razgovor, ne mora uvijek biti okupljanje. Dokle god odnos živi u srcu, pravi prijatelji se nikada neće rastati. Ako neko povrijedi drugu osobu pred tobom, velika je vjerovatnoća da će povrijediti i tebe na drugi način. Kada se nosiš s takvim ljudima, budi veoma oprezan.